Podržat ćemo to. Lijepi pozdrav svima. Danas smo se okupili ovdje kako bi vidjeli što znači vrhunsko korištenje EU sredstava i da iza mene pogledamo ovaj kompleks vojne bolnice koji isto tako treba renovirati. Naime, ovdje imamo ispred nas glazbeno učilište Eli Bašić. To je projekt koji je financiran sredstvima Europske unije sa 30 milijuna kuna. 85% je toga bilo bespovratnih sredstava, onda se još kroz ITU mehanizam osigurala se dodatna 4 milijuna kuna da bi se opremilo to glazbeno učilište. Nažalost, iza mene možete vidjeti zgradu koja, kao i brojne druge zgrade, predstavlja primjer neefikasnog upravljanja gradskom imovinom. Više puta sam govorio o tome kako grad Zagreb ima jako veliku imovinu, skoro 5000 stanova, gotovo 2000 poslovnih prostora i jako veliki broj zgrada koje su nažalost u ovakvom stanju koje je iza mene. Sva ta imovina, poslovni prostori i stanovi imaju primjerice brojne troškove koje vuku sa sobom. U 2019. godini preko 90 milijuna kuna je bilo takvih nepotrebnih troškova koje sa sobom vuče imobilizirana imovina. 90 milijuna kuna je jedna nova škola. Ono što mogu poručiti s ovog mjesta da jednako kao što se naporima Hrvatske demokratske zajednice, Vlade Republike Hrvatske, kao što su sredstva Europske unije ušla u proračun i došla za ovaj projekt glazbenog učilišta, tako ću najaviti revitalizaciju i ovog prostora iza mene, koji će biti obogaćen novim kulturno-obrazovnim sadržajima i sve će to biti financirano novcima Europske unije. Isto tako učinit ću sve da grad Zagreb dobije što više novca u proračunskom razdoblju Europske unije 2001. i 2007. godine. Hvala lijepo.